Okruglim stolom na temu baštine viteških redova u Hrvatskoj počela je još jedna našička viteška priča. Treće izdanje ove sve popularnije manifestacije koja povezuje povijest i zabavu nastavlja se i sutra. U mjestu Martin kod Našica pripremljen je bogat program. Započinje u 13 sati sa prikazom srednjovjekovnog života. Od 15 do 17.30 je predstavljanje udruga sa područja cijele Republike Hrvatske. U 17.30 je pozdravni govor i postrojavanje naših vitezova. Zatim nas očekuje jedna malo veća srednjovjekovna bitka koju su osmislile sve te udruge koje i međusobno inače surađuju na svim takvim događanjima. Zatim u 19.30 je koncert Ane Rucner koji će završiti prije početka Eurosonga za sve one koji žele pratiti finale. I u 21 sat je veliki vatreni show. Sve će to pratiti i prigodna srednjovjekovna eno i gastro ponuda. Manifestacija završava u nedjelju aktivnostima za najmlađe od 10 do 15 sati. U tom vremenu roditelji i djeca mogu uživati u raznim školama mačevanja, strelčarstva, u radionicama, igraonicama, potragom za templarskim blagom. Tako da evo pozivamo sve posjetitelje, cijele obitelji, znači od djece, roditelja do bake i djedova da posjete Našice ove subote i nedjelje i da uživaju zajedno s nama. Želimo prikazati našičku kulturu, povijest, tradiciju, dugu kulturu i povijest iz 13. stoljeća. Evo, svi putevi ovaj vikend će voditi u Našice i Slavonije pa i dalje i želimo prikazati i promicati naš grad u tom srednjovjekovnom vremenu. Uz dakako obnovljene dvorce obitelji Pejačević, koji će od rujna biti spremni za posjetitelje, našička viteška priča je još jedan adut ovog slavonskog grada. U turističkoj zajednici mogu biti zadovoljni, jer je prošla godina što se tiče broja noćenja nadmašila rekordnu 2019. a pozitivni trendovi se samo nastavljaju.